Partaž Plus je međunarodni projekt u kojem sudjeluje 25 partnera iz 18 europskih zemalja. Cilj je projekta digitalizacija više od 76.000 stručno odabranih secesijskih predmeta te izrada njihovih 3D modela. Hrvatski je partner u projektu Muzej za umjetnost i obrt iz Zagreba. Secesija je jedan od posljednjih univerzalnih stilova koji se očituje u svim granama umjetnosti, arhitekture i naročito dekorativne umjetnosti u vremenu oko 1900. godine. Stoga ne čudi što su predmeti rađeni upravo u tom stilu odabrani za digitalizaciju na europskoj razini. Projekt Partaž Plus pokrenut je upravo s ciljem digitalizacije secesijskih predmeta u 18 europskih zemalja. Glavni partner iz Hrvatske je Muzej za umjetnost i obrt. Mi smo prijavili za taj projekt 5000 jedinica. Koliko ima kod nas, ima i više od toga, međutim to je nekakav izbor najvrijednijeg što se čuva u našim muzejima. I zapravo smo željeli prezentirati ne samo građu iz Muzeja za umjetnost i obrt, nego iz čitave Hrvatske. Kao suradnici na projektu tako su angažirane ustanove ne samo iz Zagreba, nego i iz Bjelovara, Čakovca, Dubrovnika, Opatije, Osijeka, Pule, Rijeke, Samobora, Siska i Splita. Muzej grada Rijeke sudjeluje sa otprilike 100 predmeta u projektu Partaž Plus na poziv Muzeja za umjetnost i obrt, i zapravo izuzetno važno je, nam je stalo da ti predmeti budu dokumentirani i da budu, dakle, uključeni u taj projekt i da budu dostupni i da se vide, obzirom da Muzej grada Rijeke nema stalni postav i da je većina tih predmeta pohranjena u depou i da javnost nema često priliku vidjeti ih. Osim objedinjavanja svih europskih izričaja secesijskog stila, značaj projekta je u tome što će cjelokupni materijal biti dostupan putem Europeane, a pretraživanje sadržaja bit će omogućeno na 17 europskih jezika zemalja koje sudjeluju u projektu. Naime, digitalizacija pored digitalnog snimanja, odnosno skeniranja, uključuje i izradu digitalnog opisa predmeta. U početku je bilo zapravo vrlo složeno, tim više što u tom krugu postoji jedna određena terminologija sa puno kratica, i tako u početku vam se čini da je to nešto nesavladivo, međutim nakon nekog vremena vidite da je to u redu, tako da mislim da je vrlo značajno sudjelovati. Značajno je i zbog toga što se prezentira naša baština, značajno je i zbog toga što se razvija nekakva standardna terminologija koja nam nedostaje, i značajno je to i što će pretraživanje, znači, na mrežnoj stranici Europeane biti moguće i na hrvatskom jeziku. Koliko je projekt i uložen novac doista važan, govori i činjenica kako je interes građana za posjetom muzeja sve slabiji. Ovo je, nadaju se suradnici projekta, način kako doći do svakoga. Nisu upoznati naši građani s onim što imamo, a nisu upoznati, još manje su upoznati van Europe, građani Europe pa i svijeta s onima što se uopće nalazi u Hrvatskoj, tako da je to značajno i na nacionalnom, a i na međunarodnom planu. Mislim da je zapravo jako dobro da se dio muzejskog fundusa digitalizira i da bude dostupan na internetu, jer to je način da građani lakše pristupe tim predmetima i možda da se na taj način potakne ljude da dođu u muzej i da vide originalne predmete. Program podrške politikama za primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija Europska komisija pokrenula je u sklopu okvirnog programa za konkurentnost i inovacije odlukom Europskog parlamenta i vijeća u listopadu 2006. godine. CIP program od 2014. zamijenio je COSME. Novi program COSME u proračunskom razdoblju 2014. do 2020. ima planirani budžet od 2,5 milijarde eura. Danas smo govorili o zdravlju, hrani i umjetnosti. Emisiju s novim temama pogledajte idućeg tjedna u isto vrijeme. Sve do sada prikazane reportaže možete pogledati na našem YouTube kanalu, a našu emisiju komentirati na Facebook fan stranici. Doviđenja!